Pa je, bili su teški uvjeti, ali znamo da nas čeka tako i za tjedan dana, tako da trebamo se na ovo dobro pripremiti i idemo dalje. Najbitnija je pobjeda, naravno, tako da atmosfera je odlična, atmosfera i to. Generalno dobra priprema za ono što slijedi za tjedan dana? Pa je, naravno, dobra priprema, oni su odigrali jako dobro utakmicu, sigurno i njima i nama. Bilo je promjena, sastav malo drukčiji, onda dosta promjena u nastavku, bolje izgledalo kad je popustila vrućina. Pa je, naravno, mislim da je popustila, svima je bilo lakše drugo poluvrijeme, tako da je to, sigurno to je bolje izgledalo drugo. Kako se vi osobno osjećate, sigurni na golu? Pa je, super se osjećam, tako da nema problema nikakvih. Najbitnije da nema ozljeda u reprezentaciji, to je i da je današnja utakmica bez ozljeda. Hvala.